i na ruševinama tim, ono malo nezavisnog novinarstva što je ostalo, dolazi Domovinski pokret sa svojim planom i programom da to sve potpuno zgazi. Zgazi. Kao da nije bilo dovoljno sve ovo što se 34 godine događalo. Pa ja se nadam da će nakon naše današnje preskonferencije se oglasiti gospodin Gavran Matic Hrvatska, oglasi se SDP, Možemo, Most, IDS i sve političke opcije. Mislim da bi bilo u redu da se oglasi i resorna ministrica kulture i medija, iako ovaj pridjev mediji ime u tom nazivu baš ne pripada. Bilo bi u redu da se svi oglasi. Naravno, ne očekujemo to, ali ovakve zastrašujuće prijetnje ne mogu proći nezamijećeno. I ova prijetnja prema Novostima je zapravo prijetnja svima nama. I prijetnja prema HRT-u koji je takav kakav je sa svim svojim problemima, prijetnja HINA-i i prijetnja svim medijima je nešto preko čega ne smijemo olako prijeći. To je prijetnja svima nama, prijetnja našoj profesiji i zapravo o tome da će nama neko određivati koliko su mi dobri Hrvati, Hrvatice ili građani, građanke ove zemlje. Pa nismo mi valjda tu samo da plaćamo porez i poštujemo zakone. Imamo mi neka svoja prava, imamo mi pravo na ovu državu, ova država je i naša, a nije samo njima. Sam ih dana najavljuje da će ukinuti, odnosno revidirati financiranje tjednika Novosti, koji izdaje Srpsko narodno vijeće, pod obrazloženjem da se godinama bavimo antihrvatskim djelatnostima. Na početku bih naglasio kako smatramo da svaka stranka ima pravo krojiti svoj program po vlastitom nahođenju i uvećavati biračima svoju viziju Hrvatske na izvršnoj vlasti kako god žele. Kao što je neusporno da u demokratskom društvu mediji imaju pravo i obavezu kritički pristupati njihovim željama, najavama i programima. To nije sporno. Sporno je međutim što Domovinski pokret najavom zaustavljanja financiranja jednog konkretnog manjinskog lista najavljuje nezapamćeni udar na autonomiju i prava nacionalnih manjina u Hrvatskoj, kao i rijetko zabilježeni nasrtaj na novinarske slobode, ne samo tjednika Novosti, nego cijelog medijskog sektora u državi, za koji predviđaju omasovljenu cenzuru, uvođenje državne propagande umjesto kritičkog novinarstva i slične planove.